Imaš pod određenim uvjetima. Moraš imati 18 godina života, moraš živjeti u Hrvatskoj s prijavljenim boravkom 8 godina neprekidno do dana kad si podnio zahtjev i imati odobren status stranca na stalnom boravku. Također, moraš znati hrvatski jezik i latinično pismo te poznati hrvatsku kulturu i društveno uređenje. S time da si ovog oslobođen ako imaš više od 60 godina, poštivati pravni poredak Republike Hrvatske, podmiriti poreze i sve što si dužan, primjerice pristojbe i doprinose, te ne smije biti sigurnosni zapreka za tvoj primitak. Pored toga svega, važan je uvjet da moraš zatražiti i dobiti potvrdu od svoje države da si prestao biti njezin državljanin, što se zove otpust državljanstva, ili barem dobiti potvrdu da ćeš dobiti otpust ako dobiješ hrvatsko državljanstvo. Ako ti država ne dopušta otpust ili za otpust postavlja zahtjeve koje ne možeš ispuniti, dovoljno je da izjaviš da se odričeš stranog državljanstva. Ako u trenutku podnošenja zahtjeva nemaš otpust ili nemaš dokaz da ćeš otpust dobiti u slučaju dobivanja hrvatskog državljanstva, može ti se izdati zajamčenje primitka u hrvatsko državljanstvo. Naravno, ako si ispunio sve ostale uvjete o kojima smo ranije govorili. Ako si u braku s hrvatskim državljaninom i odobren ti je stalni boravak te živiš u Hrvatskoj, potrebno je da poštuješ pravni poredak Republike Hrvatske, da si platio sve što duguješ, te da ne postoje sigurnosne zapreke za tvoj primitak u hrvatsko državljanstvo. Stalni boravak možeš dobiti ako do dana podnošenja zahtjeva u Hrvatskoj imaš neprekidno 5 godina zakoniti boravak, to je uključeno i razdoblje u kojem imaš azil ili supsidijarnu zaštitu. Ako si u 5 godina bio izvan Hrvatske više puta do 10 mjeseci ukupno ili jednom do 6 mjeseci, to ti se isto računa kao neprekidni boravak. U trenutku odlučivanja o zahtjevu za odobrenje stalnog boravka moraš imati odobren privremeni boravak u Hrvatskoj. Stalni boravak neće ti se odobriti ako ti je poništen azil ili supsidijarna zaštita. Nadalje, u vrijeme potrebno za odobrenje stalnog boravka računati se polovica razdoblja od dana podnošenja zahtjeva za odobrenje međunarodne zaštite na temelju kojeg ti je odobren status, pa do dana odobrenja međunarodne zaštite, a cjelokupno razdoblje ako je ono dulje od 18 mjeseci. Potrebno da imaš sredstva za uzdržavanje, zdravstveno osiguranje, znaš hrvatski jezik i latinično pismo, te da nisi opasan za javni poredak, nacionalnu sigurnost ili javno zdravlje. Prema zakonu bi trebao imati valjanu putnu ispravu, no ona ti neće biti potrebna ako je ne možeš pribaviti u diplomatsko-konzularnom predstavništvu svoje države u Republici Hrvatskoj, a identitet možeš nedvojbeno utvrditi na drugi način, što će vjerojatno biti tvoj slučaj. Zahtjev za odobrenje stalnog boravka podnosiš u policiji u mjestu gdje stanuješ. Trebaš priložiti zahtjev za stjecanje hrvatskog državljanstva. Obrazac možeš naći na web stranici Ministarstva unutarnjih poslova preko linka vidljivog na ekranu. Životopis u kojem ćeš ukratko navesti razloge podnošenja zahtjeva, vjenčani list, ali ako si se oženio u RH, on ti neće biti potreban, rodni list, osim ako ste ti ili tvoje dijete tu rođeni, dokaz o državljanstvu, uvjerenje o državljanstvu, ovjerena kopija važeće putne isprave i ili osobne iskaznice, uvjerenje o nekažnjavanju koje ne smije biti starije od 6 mjeseci, ovjerena kopija važeće isprave o identitetu na kojoj ti se mora vidjeti fotografija, te upravna ili konzularna pristojba. Zahtjev podnosiš osobno u policiji prema mjestu stanovanja. Ako si osoba s invaliditetom, zahtjev može podnijeti tvoj zakonski zastupnik ili ovlašteni opunomoćenik. O zahtjevu odlučuje Ministarstvo unutarnjih poslova u roku od najduže 60 dana od kada si podnio zahtjev sa svim potrebnim i valjanim dokumentima. Hrvatskim državljaninom postaješ onog dana kada dobiješ rješenje o primitku u hrvatsko državljanstvo. Ako je tvoje dijete maloljetno, ono će isto steći hrvatsko državljanstvo ako i ti i tvoj bračni, izvanbračni drug ili životni partner stječete državljanstvo. Ako državljanstvo stječe samo jedan od vas, a dijete živi u Republici Hrvatskoj i ima odobren stalni boravak, ili ako državljanstvo stječe samo jedan od vas, drugi nema državljanstva ili mu je državljanstvo nepoznato, a dijete živi izvan Hrvatske. Zahtjev za dijete podnosi jedan od roditelja, a drugi roditelj ili skrbnik djeteta daje pisanu suglasnost.